Hvala lijepa. Sintetiziranje droga iz prekursora kojima se legalno trguje otežalo je borbu europskog društva protiv droge, dok se kriminalcima supstance potrebne za njihovo djelovanje postale dostupnije nego ikada. U potpunosti se slažem da moramo promptno djelovati i stvoriti učinkoviti sustav nadzora nad trgovinom prekursorima za droge te olakšati razmjenu podataka među državama članicama. Smatram kako sva naša nastojanja moraju biti usmjerena ka tome da budemo korak ispred kriminalaca, a dok taj ideal ne ostvarimo, svakako podržavam izvjestitelja u težnji da budemo barem ukorak s trgovcima drogom kroz brže i lakše dodavanje njihovih novih lijekova na listu prekursora. No, osjećam potrebnim istaknuti kako ni ovaj bolji prijedlog regulacije neće biti dovoljan bez kvalitetne suradnje policija i pravosudnih organa država članica i kandidatkinja. Za Hrvatsku je to posebno važno zbog uskih veza između kriminalnih struktura bivših jugoslavenskih republika koje datiraju iz vremena prije rata, kad međudržavne granice nisu postojale kao barijera. Danas te granice postoje i moraju služiti svrsi kao temelj budućih dobrosusjedskih odnosa, ali i nepremostiva prepreka za švercere drogom i ostale kriminalce. Kako bismo to postigli, moramo Hrvatskoj osigurati svu logističku i financijsku pomoć i u što kraćem roku ju pripremiti za pristupanje zoni Schengena. Hrvatska zbog svog položaja i oblika predstavlja prvu liniju obrane od šverca drogom, koja preko Turske i Balkana dolazi u zapadnu Europu, pa stoga ne bismo smjeli dopustiti da baš ona bude najslabija utvrda u Europskoj uniji. Hvala lijepa.